Kako se vama čini kampanja u protekla 2 tjedna? Pa kao što je gospodin Škoro odmah najavio u večeri kada su bili poznati rezultati prvog kruga, kampanja iz njihovog stožera je difamatorna, ona je isključivo usmjerena na to da se plasiraju dezinformacije, laži i da se blati pojedince koji su uključeni kod nas u kampanju, a da pri tome nismo čuli nikakav sadržaj oko toga šta bi bio predmet onoga o čemu ljudi zapravo biraju, a to je kako će upravljati Zagrebom. S druge strane, mi svaki dan imamo pres konferenciju u drugom kvartu zagrebačkom na određenu temu koju smatramo da će biti ključne teme odmah kada zapravo preuzmemo upravljanje Zagrebom. Dakle, od digitalizacije gradske uprave do socijalne politike, obnove i tako dalje. Dakle, svaki dan pokušavamo, razgovarati o sadržaju, prenositi što će biti to sadržaj tog upravljanja i našeg plana upravljanja Zagrebom. Međutim, s druge strane, jednostavno ne postoji volja i želja da se argumentirano razgovara o sadržaju i programu za Zagreb i ono što jesu komunalni problemi. Dapače, gospodin Škoro je nekoliko puta predbacivao gospodinu Tomaševiću da zašto vraća stalno priču na komunalne probleme. A radi se o komunalnim izborima. To je stvarno problem u Hrvatskoj, što smo mi toliko u tim svjetonazorskim, takozvanim identitetskim pitanjima. Ja nisam vaš, moji su dobili 45. Ste vi jedna ekstremna lijeva totalitarna stranka. To ide do karikature. Vaš čelnik Tomašević je izjavio da je on smeta mu aerodrom koji se zove po Franji Tuđmanu zato što je Tuđman bio autoritativan vladar, a ne smeta mu trg maršala Tita, žali za njim, valjda Tito je bio demokrat, a Tuđman autokrat. Nikakvog drugog razloga. O tome raspravlja, osim vas. Kada ste čuli da mi raspravljamo, 30 godina se raspravljaju iste stvari, ja o tome ne želim raspravljati. Pa vidite da raspravljate. Te stvari na Neretvi i na Sudjesi, vi to jako dobro znate. Arthur Miller, jedan od najvećih dramatičara 20. stoljeća i svjetskih uopće. Vi ste učili povijest na filmovima. Podsjetimo se kada je počela neka vrsta klimaksa ideološkog rata, dolaskom Kukuriku koalicije, dolaskom gospodina Josipovića, ukidanjem Blajburške komemoracije, pričama o ustaškim gujama, pokušaja kriminaliziranja simbola zakonitih hrvatskih ratnih da. Gospođo Borić, jesu li ugrožena prava nacionalnih manjina u Hrvatskoj? Prije svega mislim na srpsku nacionalnu manjinu i na izljeve mržnje, pa nekad i nasilja kojima svjedočimo. Nažalost jesu. Pejović, dosta reakcija izazvala vaša izjava, zapravo više u Srbiji nego u Hrvatskoj, da su Srbi danas u Hrvatskoj u poziciji Židova u nacističkoj Njemačkoj. Prilično oštro zvuči. Zašto to mislite? Ma svaki puta, dakle, kad imamo od klerofašističke Hrvatske. Kako gledate na činjenicu da je kroz povijest Katolička crkva uvelike dopridonijela očuvanju identiteta hrvatskog naroda? Pa dobro, ajde. Ja bih rekao da je doprinijela obrazovanju nekom je kulturi, a ja sam uvijek za sve potlačene i pogane. I rodna ravnopravnost. Obavještajne službe vaše komunističke kojima ste vi upravljali kao član centralnog komiteta. A vi ste bili na čelu toga. Oni su radili posao po vašem nalogu, pa nisu oni bili negdje izvan društva. Oni su radili ono što ste im vi zadavali. Kako gledate na česte nerede u Vukovaru i da li biste prije bili sudionici kolone sjećanja u Vukovaru ili parade ponosa? U Vukovaru, nije. Kolone sjećanja, parada ponosa. Ja sam bio u paradi ponosa par puta, dobra zabava. Ja bih gledateljicama i gledateljima i čestitala Dan antifašističke borbe. Bojim se da se ne obilježava primjereno. Koliko treba proći? 20 godina. Ja sam mislio da je to više socijalizam, a ne antifašizam, ali dobro. Danas je, znate, ja mislim da treba, a vjerujem da ćemo se usuglasiti, da treba sve pojmove ponovo malo isprazniti i napuniti drugim značenjima. Fašizam doista je ono kada se zatvaramo u svoj vlastiti maleni prostor, kada izvlačimo tu 1000-godišnju povijest. U
Titovoj komunističkoj, antifašističkoj Jugoslaviji homoseksualna orijentacija bila kazneno djelo, homoseksualci su kažnjavani, abortus je bio strogo zabranjeni. Naša platforma i cijela naša koalicija se zalaže za besplatan, dostupan i siguran pobačaj i znači pravo žene na izbor. Jer postoji samo jedan cilj, a on je praktičan, a to je da smanjimo broj pobačaja, odnosno da on potpuno nestane. Također, ako već govorimo o progresivnosti 21. stoljeću, onda bih upitala gospodina Tomaševića koji se time busa u prsa, kako to da je on za zabranu priziva savjesti koja je upravo ono što nas je dovelo do tog 21. stoljeća. Po toj vrsti pseudo logike Josip Broz Tito je bio fašist. Mogli bi se zapitati što je ova vrsta bolševizma koju vi zagovarate? Ma o kojem bolševizmu mi pričate? Ja ne znam što znače komunistički zločini. Vi ste veliki Bandićevi protivnici, a vaša perjanica Mile Kekin je imao povlašteni parking na Tuškancu kojeg je plaćao samo 10% cijene, što mu je Bandićev čovjek sredio u Zagreb parking. Radi se o lokalnim izborima u kojima zapravo bi točno trebali razgovarati o onome što muči građane ovog grada i razgovarati o tome koji su najbolji modeli kako da to riješimo. Evo, mi se trudimo već 2 tjedna da kampanju vratimo na to, na razgovor upravo o tim stvarima. Gospodine Hasanbegoviću, što vi kažete o kampanji? Kampanja je uobičajena i specifična je u odnosu na sve kampanje u povijesti hrvatskoga parlamentarizma, kao što su i strani mediji primijetili, mislim na njemački Frankfurter Allgemeine Zeitung, odvija se u uvjetima potpune medijske dominacije i favoriziranja jednoga kandidata. Nažalost, glavnostrujaški, srednjestrujaški hrvatski mediji imaju svoga favorita, nastupaju kao neka vrsta fan kluba i agitprop biltena jednoga kandidata. S druge strane, demonizira se politička platforma koja se suprotstavlja tom kandidatu i koja u gotovo nemogućim uvjetima medijske dominacije pokušava demistificirati neobavještenoj hrvatskoj javnosti ključne činjenice o genezi, nastanku i dalekosežnim skrivenim ideološkim ciljevima koji nemaju nikakve veze s komunalnom problematikom, a koji stoji iza platforme Možemo. Koji ideološki ciljevi? Dakle, ideološki ciljevi artikulirani desetljeće u mreži udruga civilnog društva. Dakle, radi se o jednoj fenomenološki gledano najsličnijem fenomenu Bandićevoga korumptivno klijentelističkoga sustava, kakav se paralelno sa tim sustavom u gradu Zagrebu preko jednog desetljeća gradio u području onoga što nazivamo civilno društvo, što je bilo obilato financirano iz inozemstva, ali nažalost sa stotinama milijuna kuna iz hrvatskoga državnoga proračuna. Dakle, javnim novcem je više od jednog desetljeća financirana i pripremana politička djelatnost onoga što nazivamo Možemo, a što je sublimacija mreže udruga u kojima su se uvijek nalazile potpuno iste osobe koje su uzurpirale, zlorabile, instrumentalizirale koncept civilnog društva za vrlo jasne političko-ideološke ciljeve koji se sada kriju kao zmija nogu. Ta dehumanizacija ide nesmiljenim tempom. Shvaćate, čovjek se izjednačava sa životinjama, oduzima mu se porijeklo, oduzima mu se loza, oduzima mu se spol, pretvara se u broj, pretvara se u stroj kapitala. A da se on u tom pretvaranju taj stroj kapitala, ko prednjači, takozvana ljevica,
koja se prodala kapitalu na jedan besramni način. I svi danas govore, Raos je prešao 10, ma nije, ja sam ostao na ljevicu, vi ste prešli, vi ste posle lakaj buržuaziji. Gospođo Benčić, imate li vi nekakvih političko-ideoloških ciljeva? Dakle, pa i sam gospodin Hasanbegović, kao i gospodin Škoro, je rekao da vrlo jasno u našem programu piše koje su to naše vrijednosti. Dakle, mi smo zeleno-lijeva platforma, mi se zovemo zeleno-lijeva koalicija, dakle potpuno je jasno dakle koje vrijednosti mi zastupamo, dakle zelene ljevice. Tako da mi to nikada nismo skrivali, dapače mi smo se tako nazvali. Jednu zelenu lijevu opciju za 21. stoljeće. Naše osnovne političke vrijednosti su socijalna pravda, ekološka održivost, veća demokratizacija društva i rodna ravnopravnost. Ravnopravnost ljudi nije isto što je ravnost institucija. Jer kad bi to bilo tako, onda bi ja mogao tražiti, ne znam, imamo recimo dvije institucije. Jedna je knjižnica, druga je birtija. Shvaćate? Neko ko više voli pit nego knjige, može se buniti da mu ne daju u knjižnicu zato što on je alkoholičar. Zato što je neko alkoholičar, ne smije mu se zabraniti pristup u knjižnicu. Ali on ne može reći, slušajte, ja više volim pit nek čitati, zato treba i birtije financirati iz ministarstva, iz Fonda za kulturu. To su besmislice. Drugo, želim reći da se proteklih dana kao ekskluziva predstavljaju financijski izvještaji udruga u kojima su pojedinci neki, pa i ja, bili zaposleni kao jedan od 20 zaposlenih ili 25 kako u kojoj organizaciji. I ti se financijski izvještaji prikazuju kao da je to nešto što je bilo skrivano pa se sad ekskluzivno prikazuje. Radi se o financijskim izvještajima organizacije civilnog društva koje se svake godine objavljuju na web stranicama, koje svaki građanin, građanka može na tim web stranicama naći i to na početnim stranicama maltene, dakle nisu nigdje skriveni. Dokle ste vi izvrnuli ljevicarsku ideju na temelju love koju dobivate izvana? Nije nikakva tajna. Kolika para ide tu za vaše programe, za vaše izborne pobjede i tako dalje, od pederske mafije, od pederske internacionale. I sada, dakle, ono što se pokušava napraviti je da se želi nas dovesti u situaciju da se branimo zbog toga što smo uspješno za male plaće, za plaće od, recimo konkretno u zelenoj akciji Tomislava Tomaševića od 6.700 kuna ili moje od 7.500 kuna u Centru za mirovne studije, dakle plaće uz koje si nismo isplaćivali ništa drugo nego imali samo to, uspjeli iz europskih fondova osigurati milijune kuna za socijalne usluge za naše građane i to one socijalne usluge koje država nikada nije pružala. Da, mi smo u tome bili uspješni i mi ćemo i u tome biti uspješni kada dođemo na čelo gradske vlasti jer ćemo to sada raditi i za sve građane grada Zagreba. Da vas pitam o tome, kad dođete, ako dođete na vlast u gradu Zagrebu, grad u biti obilato financira rad nevladinih organizacija. Vi ste svi mahom došli iz nevladinih organizacija. Kakav ćete imati odnos prema udrugama? Pa dakle ovako, kao prvo, grad financira organizacije civilnog društva putem natječaja. Ja moram reći, dakle, da je udio sredstava u Centru za mirovne studije gdje sam ja radila do 2017. da je udio gradskih sredstava i proračunskih sredstava državnih bio nekih između 2 i 4% kako koje godine. Sve ostalo su bili evropski fondovi. Tako da ne možemo govoriti o tome da je grad na bilo koji način obilato financirao organizaciju u kojima smo mi radili, ali grad financira... Kako ćete spriječiti optužbe da nekoga favorizirate? Ovako, tako da ćemo napraviti natječaj u kojima niko od nas neće biti nikada u komisiji. Dakle, vrlo je jednostavno, mogu se napraviti i to je ono što ćemo raditi i za javne natječaje. Otvoreni postupci u kojima sudjeluju i zainteresirane strane upravo zato da bi pratile da je natječajna procedura otvorena, da je transparentna i da ide po pravilima. I želim isto samo naglasiti još jednu stvar. Velik dio onoga što se iz gradskog i državnog proračuna financira putem natječaja za udruge civilnog društva jesu socijalne usluge koje nažalost država više ne pruža. To su od socijalnih usluga za djecu, od socijalnih usluga za žene žrtve nasilja i za sve one ranjive skupine gdje je nažalost se država
odrekla toga, prestala dakle pružati te usluge i prebacila taj teret na civilno društvo. Gospodine Hasanbegoviću, kakav bi bio vaš stav prema udrugama? Sad ćete dobiti dosta vremena. Dopustite, gospođa Benčić se nikada nije bavila u svom NGO aktivizmom nikakvim socijalnim programima, ranjivim skupinama, ženom, djecom, bolesnicima od teško izlječivih bolesti i slično. Bavila se zapravo ideološkom propagandom, obilato dotirana od stranih donatora koji su imali svoje vrlo jasne političke i geopolitičke ciljeve i koji su kroz više od jednog desetljeća stvorili ono što nazivamo agentima od utjecaja, koji sada pretendiraju preuzeti apsolutnu vlast u gradu Zagrebu, a koja se može ograničiti, sada kada znamo rezultate izbora za gradsku skupštinu, isključivo izborom gospodina Škore za gradonačelnika grada Zagreba, kako bi se u gradu Zagrebu stvorila svojevrsna kohabitacija i poželjno ravnovjesje između različitih političkih čimbenika, kako jedan koruptivno klijentelistički model utjelovljen u modelu vladavine gospodina Bandića ne bi bio zamijenjen drugim, dakle koruptivno klijentelističkim modelom koji bi se prenio iz NGO hidre sada na grad Zagreb. A ako me pitate koji je moj odnos i koji je naš odnos prema financiranjem javnim novcem poreznih obveznika različitih parapolitičkih, ideoloških poduhvata pod krinkom udruga i civilnoga društva, prisjetimo se moga ministarskoga mandata kada sam jasno nagovijestio prekid financiranja svake parapolitičke djelatnosti u civilnome društvu. Tada sam bio izvrgnut difamacijskoj kampanji, javnom linču bez presedana. Nisam glumio mimozu, eko uzgojenu mimozu kao gospodin Tomašević, već sam preuzeo odgovornost za sve svoje postupke. U to vrijeme se dogodilo nešto bez presedana u hrvatskoj medijskoj povijesti, kada su perjanice medijske propagande, onoga što danas nazivamo Možemo, mislim na blisku suradnicu gospođe Benčić, novinarku gospođu Vrabec Mojzeš, kada je bez presedana medijski u sklopu te difamacijske kampanje vrijeđala i moju malodobnu djecu, ženu. Da ne idemo predaleko, znamo tu priču. A kada nitko ne znamo za tu priču, a kada nitko od gospode koji su tada iz Možemo, dakle cijeli ešalon Možemo je moj ljes držalo pred Ministarstvom kulture, a sada glume janjad koja je isključivo zaokupljena pitanjem biciklističkih staza i razvrstavanjem otpada. Gospođo Benčić. Ok. Dakle, kao prvo, kulturnjaci 2016, dakle, ljudi koji su se okupili u borbi protiv poteza tadašnjeg ministra kulture su bili ljudi iz kulturnog miljeja i kulturnih ustanova. To je prvo. Drugo, želim reći da mi je jako žao što gospodin Hasanbegović i gospodin Škoro žive zapravo u vremenu gdje i žive politiku u kojoj je jedino bitno detektirati unutarnjeg i vanjskog neprijatelja, koristiti se metodama podmetanja i difamacije. Meni je to žao i ja želim vama reći da zapravo ste u pravu. Ova borba možda i nije fair, jer mi se borimo u 2021. sa problemima koje građani imaju danas, a vi ste u 45.
to je stvarno problem u Hrvatskoj, što smo mi toliko u tim svjetonazorskim, takozvanim identitetskim pitanjima. Bojim se da se ne obilježava primjereno. Te stvari na Neretvi i na Sudjesi. Sa problemima i metodama koje više nikome nisu relevantne ni zanimljive. Želim također reći još jednu stvar. Ono što je vama teško pojmiti je da smo mi za plaće za koje smo radili i sredstva koje smo osiguravali za različite usluge. Ja sam dakle dala tisuće i tisuće pravnih savjeta, pisala tisuće tužbi, dobila brojne slučajeve na Europskom sudu za naše korisnike kojima su bila povrijeđena prava. Vi ne možete vjerovati da smo mi to zaista radili za tu plaću. Zašto? Zato što mi nismo uzeli otpremnine kad smo izlazili iz naših organizacija, kao gospodin Škoro koji je uzeo nezakonitu otpremninu od HRT-a i kad je državna revizija naložila da ju vrati, nije ju vratio. Mi nismo si uz plaće isplaćivali autorske honorare kao vaša kolegica Lederer, koja je državna revizija također utvrdila da je uz plaću HNK od 20.000 kuna još se isplaćivala 1.000 kuna autorskih honorara. Sad ćemo dati gospodinu Hasanbegoviću priliku da odgovori. Mi isto tako nismo nikada dobili povlaštene kredite kao što je dobio gospodin Škoro, za koje je također državna revizija utvrdila da nisu zakoniti. Dakle, vama je državna revizija doslovno neprijatelj, a mi i naše organizacije u kojima smo radili su uvijek prošle ne samo državnu reviziju, nego vrlo teške i zahtjevne revizije Europske unije, a da nikada nije ustanovljeno da je 1 cent i 1 lipa potrošena nenamjenski. Gospodine Hasanbegović, ova kampanja kako izgleda u ovom drugom... Naravno da ću vam priliku da odgovorite samo ovako. Ova kampanja u drugom izbornom krugu, što mislite, hoće li u biti ljude potaknuti da izađu na birališta ili će ih ostaviti doma zbog svega ovoga, kako ova kampanja izgleda? Ja nisam prorok. Kako se vama čini? Ja nisam prorok, s druge strane ne treba podcjenjivati birače. Gospođa Benčić bi ukinule temeljne postulate liberalne demokracije koja počiva na sučeljavanju različitih mišljenja. Dakle, vi nemate monopol na istinu, vi ste u svom NGO aktivizmu obilato financirani, bit ću sada konkretan. Dakle, hrvatski porezni obveznici su financirali, među ostalim, u zaklade gospodina Soroša i slično, kao javni interes difamacijsku kampanju udruge gospođe Benčić uoči jednih izbora za Europski parlament, gdje je gospođa Benčić i cijela ta družina sebe postavila kao glavnog arbitra koji treba biračima objašnjavati tko su dobri kandidati, a tko su zli šovinisti, rasisti, koji ni na koji način ne smiju ući u Europski parlament. Ove objede o gospodinu Škori i nekakvim protuzakonitostima, doktorici Lederer i nekakvim protuzakonitim djelovanjem su neutemeljene laži. Jer ako je nešto ne piše ništa, dakle to je sve dio propagande sadašnje intendantice Hrvatskog narodnog kazališta s kojom vi vrlo blisko surađujete, budući da ona HNK... Ajmo sad završiti ovaj dio razgovora. Samo da dovršim jednu rečenicu. Dakle, i ovdje se ne radi samo o prenošenju te hidre interesno-klijentelističke na grad Zagreb, već birači moraju znati, ona je već jednom nogom za vrijeme vladavine Milana Bandića bila u gradu Zagrebu. Milan Bandić je putem svog bliskog pouzdanika i kulturnog komesara gospodina Dušana Ljuštine uveo pipke Možemo u upravu grada Zagreba. Gospođo Benčić, kratak odgovor, idemo se stvarno početi baviti nekom temom iz Zagreba. Samo kratak odgovor, molim vas. Pa želim reći da je jako smiješno kad gospodin Hasanbegović ovo priča, koji je držao ruku gospodinu Bandiću u skupštini u proteklem cijelom mandatu, da priča na ovaj način o gospodinu Bandiću,
a gospođa Lederer je bila njegova pročelnica. Pa dakle, ono o čemu se ovdje radi je da se gospodin Škoro bori da zadrži one interese koje je imao i kad je surađivao sa gospodinom Bandićem, od zamjena zemljišta nadalje, parkirališta preko puta bolnice Merkur i sličnih slučajeva o kojima smo imali prilike slušati, jer oni žele politiku kontinuiteta. Vaša perjanica Mile Kekin je imao povlašteni parking na Tuškancu. Gospodina Bandića. A mi smo diskontinuitet te politike jer donosimo pravu promjenu. I to je ono protiv čega se zapravo gospodin Škoro i svi njegovi zamjenici bore. Ali da, ajmo preći na programske stvari. Ajde samo još kratko Moram odgovoriti. Politika kontinuiteta te vladavine su ključni ljudi platforme Možemo. Gospodin Vili Matula, koji je kao privilegirani član centralnog komiteta u godini pada Berlinskoga zida dobio oteti stan u gradu Zagrebu, preprodao ga je gospođa Urša Raukar, koja je dok je uskakala u kontejnere za smeće protuzakonito u zoni zaštićenog kulturnog dobra gradila svoju garažu i mnogi drugi koji su tada blisko surađivali sa Bandićevim kulturnim komesarom gospodinom Ljuštinom, koji ih je sve zapošljavao, nagrađivao. Dobro, ovo su sve stvari koje smo slušali, koje slušamo cijela ova 2 tjedna i sa jedne i sa druge strane. Ajmo ovako, što će građani dobiti bude li Tomislav Tomašević u nedjelju izabran za gradonačelnika? Ono što će građani dobiti u prvom redu je promjena modela upravljanja gradom Zagrebom. Dakle, idemo na ozbiljno restrukturiranje i gradske uprave i holdinga. Pri tome, naravno, nam je prvi cilj napraviti reviziju financija i holdinga i gradske uprave kako bi ustanovili koje je stvarno stanje. I ono što nam je onda cilj je povećati kvalitetu usluga, dostupnost usluga građanima, povećati transparentnost svih procesa, digitalizirati isto tako procese kako bi građani zapravo, kako bi im ta usluga bila, sve usluge bile dostupnije. I ono što nam je naravno pored toga cilj je posebno ulagati naravno u ono što su prioriteti, a to je obnova Zagreba, i tu nam je sad prioritet zapravo priprema projekata za Fond solidarnosti, dakle povući sredstva za obnovu vrtića, škola, obrazovne kulturne infrastrukture, jer to je ono što nam sad, gdje nam sada vrijeme curi, moramo to pod hitno napraviti. Isto tako ono što ćemo posebno puno ulagati je povećanje kvalitete obrazovnog programa i obrazovnog standarda u gradu Zagrebu, osiguranje pedagoškog standarda u vrtićima, isto tako rješavanje komunalnih problema kao što je zbrinjavanje otpada, kao što je pitanje naravno zamjene u potpunosti vodovodne mreže jer nam curi 50% vode iz nje. Dakle, i naravno ono što nam je od 4 do 8 godina cilj je da do kraja ovog desetljeća Zagreb prođe zelenu transformaciju i postane zapravo, uhvati korak sa europskim metropolama i postane zeleni, otvoreni i transparentni grad. Gospodine Hasanbegoviću, što građani dobivaju bude li Miroslav Škoro izabran za gradonačelnika? Izborom gospodina Škore za zagrebačkog gradonačelnika spriječava se mogućnost uspostave u gradu Zagrebu apsolutne vladavine jedne interesno klijentelističke mreže koja preko različitih floskula i dosjetki i dobro naučenih fraza koja je gospođa Benčić pred ogledalom vježbala prije dolaska u ovaj studio, a iza kojih se krije jedno ideološko sektaštvo i uskogrudnost koja se sada mimikrijski sakriva u pojmove zelene transverzale, preobrazbe i slično. S obzirom na ovo sve što je rečeno između jednih i drugih, kako vi mislite da bi mogla izgledati suradnja između Skupštine i recimo Miroslava Škore kao gradonačelnika? Odlično bi mogla. Dakle, gospodin Škoro je jedan tolerantan čovjek
spreman na suradnju i to je jedini način da se Zagreb u ovoj fazi liši, dakle, toga nasrtaja ideološkoga koji se priprema i da se rasprava usredotoči na ono što su ključni komunalni problemi ovoga grada. Od konkretnog projekta do konkretnog projekta. Vlast, to građani ne znaju. I to je, po mom mišljenju, jedna od anomalija sustava. Dakle, vlast u gradu Zagrebu ne proizlazi, nažalost, iz gradske skupštine, već proizlazi iz mandata neposredno izabranoga gradonačelnika. Gradska skupština, nažalost, ima funkciju, to smo se uvjerili u protekle 4 godine, jedne vrste korektiva, a Plenkovićeva intervencija je u zakonodavstvo dodatno ojačala taj faraonski položaj gradonačelnika. Na neki način gradska skupština postaje taoc gradonačelnika, budući da u slučaju neprihvaćanja proračuna raspušta se gradska skupština i idu izbori ne za gradonačelnika, već za gradsku skupštinu. Benčić, kako vi, s obzirom na sve ovo što je rečeno, jedini način... očekujete suradnju između gospodina Škore i skupštine, bude li gospodin Škoro izabran za gradonačelnika? Pa mi ne vjerujemo da će gospodin Škoro biti izabran za gradonačelnika. To pokazuje i zadnja anketa koja je izašla van ovaj tjedan, dakle da je razlika velika. Međutim, želim reći jednu bitnu stvar. Dakle, građani su kroz ovu kampanju, a i evo, i sad je to gospodin Hasanbegović ponovio, mogli vidjeti da jedna strana ide isključivo protiv, ona želi nešto spriječiti, ona nema program, osim programa sprečavanja nekog drugog da upravlja gradom Zagrebom, nekog drugog koji je dobio povjerenje 150.000 građana. Ono kako je naša kampanja pak tekla, ona je bila programski orijentirana, bila je orijentirana na razgovore s građanima i bila je umjesto na strah, mržnju i podjele, bila je orijentirana na buđenje optimizma. Cilj vaše kampanje, gospodine Hasanbegoviću, nije bio da oni pobjede, jer znaju da ne mogu. I onda je cilj bio stvoriti atmosferu blaćenja u kojoj građani misle da su svi isti. Ali građani vide da nismo svi isti. Jer znate, ja se mogu maknuti. Može se maknuti Tomašević jednog dana. Može se maknuti Urša Raukar. Može se maknuti Jelena Miloš. Može se maknuti gospođa Dolenec. Ali nas ima 150.000. I ne možete nas sve lagati. Ne možete nas sve difamirati. Ne možete preko svih 150.000 ljudi koji su odlučili reći ne ovakvoj kampanji, koji su odlučili reći ne takvoj politici, koji su odlučili reći ne više klijentelizmu i korupciji u Zagrebu i ne tome da će vam Zagreb biti bankomat. Dakle, 150.000 nas nećete ovakvom kampanjom gaziti. I izaći će nas još više. Izaći će nas još više, jer mi ćemo u nedjelju odlučivati ne o tome, gospodine samo Hasanbegoviću, ko će upravljati gradom Zagrebom, nego i o tome da nikada više nikome ne padne na pamet koristiti ovakvu vrstu kampanje, difamacije, laži, podmetanja, doslovno udbaških metoda kojima se koristite, gospodin Hasanbegović, nikada više. Do kraja. Pored 150.000 ljudi koje poštujem, kao i što poštujem svakog građanina grada Zagreba, stoji više od 600.000 ljudi kojima vaša opcija nije politički izbor. Pozivam sve građane grada Zagreba da izađu na ove izbore, posebice one razočarane, neodlučne koji nisu izašli. Pozivam i sve one koji su u prvom krugu glasovali za bilo koju opciju, uključujući i ovu opciju, da izađu i da spriječe da grad Zagreb kao hrvatska narodna metropola postane bankomat, plijen jedne koruptivno interesne hobotnice, hidre koja se desetljećima rađala i napajala, nažalost, i javnim novcem
Jer mislim, dijeljenje na konzervativno, sve što nije konzervativno je progresivno. Pa ni fašizam nije bio konzervativan. Ne. Pa nacizam nije bio konzervativan. On je rušio, Hitler je uništio junkersku klasu, uništio crkvu, uništio sve. Staljinizam nije bio konzervativan. O čem pričamo? Kao da suprotno konzervativno može biti samo progresivno, može biti regresivno. Fašizam je u svom manifestu, znači Mussolini kada je pisao svoj manifest, znači temeljni dokument koji je kratak, znači stavljate unutra samo one ključne svoje smjernice, među ostalim imao stavku da se izbaci vjeronauk iz škola i da se oduzme crkvena imovina. Adolf Hitler, vođa nacionalsocijalističkog pokreta i partije, je sanjao i stremio ka tome da Njemačka, i on je vjerovao u to, da će Njemačka biti prva država u svijetu koja će istrijebiti katoličku crkvu. Ovo što ste sad naveli, što se dogodilo na jučerašnji dan 1900, znači prije 100 godina. Prije 100 godina točno, to je još jedna manifestacija ekstremne ljevice. Dakle, ekstremna ljevica je u svim svojim ideološkim oblicima, zvala se ona fašizam, komunizam ili nacionalsocijalizam, djelovala na jednak način. I koliko god te ideologije tri bile u nekim stavkama razlikovne, temeljne stvari ih usko povezuju. Ne samo to ishodište ekstremne ljevice da proizlaze iz istog ekstremno-ljevičarskog miljeja i da temelje na istim Karl Marxovim idejama, što se kasnije manifestiralo u ta tri kraka, kako volim reći, nego je tu i jasna ona temeljna stavka kada sve ogolite, jedno uvijek ostane, a to je djelovanje protiv Boga i protiv vjere. Apsolutno se ne slažem. Jer došli smo do jednoga, evo već smo počeli djecu, to je ono sa brojevima što smo došli. Interesantno je da je ljevica počela s internacionalom, ustajte prezreni na svijetu, vi sužnji koje mori glad, znači prezir, on je krenulo od dostojanstva radnog čovjeka, a došlo je na to da se taj radni čovjek, taj čovjek u utrobi materinoj pretvara u jednu pedersku igračku. Mislim, ja naprosto nemam riječi na to dokle ste vi izvrnuli ljevičarsku ideju na temelju love koju dobivate izvana. Nije nikakva tajna. Kolika para ide tu za vaše programe, za vaše izborne pobjede i tako dalje. Od pederske mafije, od pederske internacionale koja ne ide pod crvenom zastavom i proleteri svih zemalja ujedinite se, nego guzičari svih zemalja ujedinite se i njihova čekajte, ovo im, pazite. Samo da vodite računa o tome da imamo damu u studiju. Evo, samo to vas molim. Drugo, čekajte, oprostite, jesmo za ravnopravnost. To je rodna ravnopravnost. Jer razgovaramo o temi. Šta ćemo sad govoriti? O ljubavi? To su, mislim, dva pedera kad se žene, to su dvije prve pričesnice u bijelim suknjicama, nevinost donese. Ja bih samo molila da ne koristite govor mržnje, jer vi koristite govor mržnje. Ma koji je govor mržnje? Pazite, ja isto ne dopuštam govor mržnje ovdje u studiju. Sve je govor mržnje, slušajte, kad neko reagira kako treba reagirati, shvaćate, na pedersku internacionalu. Jer vi znate čega je duga simbol? Duga je simbol zavjeta između čovjeka i Boga. I to što oni tu dugu vode, to je već vrijeđanje vjerskih osjećaja, mojih vjerskih osjećaja. To je već blasfemija. To je isto kao da pljuju i masturbiraju po križu. Nema velike razlike. Oni su zbog tih političkih sukobljavanja, ljevica, desnica i tome slično, oni su došli u poziciju da ništa hrvatsko njima nije sveto, da zamjeraju što reže previše, da moraju biti, mi smo mali narod, njihova, nešto oni nisu nacionalno svjesni, nego njih je inercija ponijela tako da oni jednostavno mrze Hrvatsku. Može li većina postati ranjiva u nekom trenutku? Dajte, nemojte malo vas biti smiješni. Kako da ne? Eto, pitanje... Pa apsolutno, pa to je, pazite, koji je smisao demokracije? Glasanje je čitav ovaj stvar, zašto da se malim organiziranim grupama onemogući da zasjednu na grbači većini koja je neorganizirana.
indiferentna. I to je čitav smisao demokracije. Nego pazite, da bi se vladalo, morate imati manjinu od minimum 10%, medije i vlast. Treba dići postotak pedera na 10% i uvesti strahovladu. Pazite, ja smrdim, ja sam odgojen u tom duhu i ja osjetim kroz kosti i kroz svoja čutila šta se sprema.